Vidjeli smo jučer pismo predsjednika Republike, pozvao je premijera sjednog za isti stol, on je to odbio. Koliko je to u stvari šteta na njihova nesuradnja za državu? Danas su taj sjednog ponovno nastavili. Pa Hrvatska tu štetu trpi već godinama. Mislim da premijer griješi, mislim da se treba odazvati pozivu i sjesti s predsjednikom, bez obzira na teške riječi koje su izmijenjene u zadnjih nekoliko godina, mislim da je interes ipak države i bitnih sigurnosnih pitanja mora biti na prvom mjestu, a to se samo može rješavati razgovorom predsjednika i premijera. Ali znate, ego je dosta zeznuta stvar, očigledno je taj ego kod Andreja Plenkovića puno veći nego kod Zorana Milanovića i tu u konačnici trpi Hrvatska država i djelujemo neozbiljno. I kao država i kao društvo, da nismo u stanju imenovati veleposlanike, razgovarati o bitnim sigurnosnim pitanjima i niz drugih otvorenih stvari koje mogu samo njih dvojica riješiti to razgovorom i mislim da se premijer ovdje treba ipak odazvati i zatomiti svoj ego. Pa evo, mislim da to sam sad prvi put čujem ovu izjavu. Mislim tako da je loša izjava. Mislim stvarno da je loša izjava da nitko u tom sukobu neće na kraju izaći kao pobjednik. Znači svi će na kraju biti gubitnici, a najviše će izgubiti Hrvatska država i prvenstveno njen utjecaj u cijelom geopolitičkom okruženju. Možete li prokomentirati vladine mjere, ovaj paket će se produljiti, neće biti neki promjena, redukcija i Pa mislim da su mjere bile očekivane s obzirom da su i prihodi državnog proračuna drastično veći zbog naglog rasta cijena. Oni će i ove godine biti nekoliko stotina milijuna eura veći na PDV-u i mislim da se sad taj novac treba vratiti građanima i poduzetnicima. Jedino ovdje je možda jedno pitanje onako škakljivo, a to je je li to čak u skladu sa Ustavom da nekome možete naplatiti struju po jednoj cijeni, recimo 59 eura, ukoliko troši manje od 2500 kilovat sati, a drugima po 89 eura. Znači mislim da tu možda moguće i neke tužbe prema vladi ukoliko bude ta mjera u tom obliku, jer ne sve to da se djelati. Da, ali to otvara mogućnost potencijalnih tužbi, jer to je vrlo, vrlo škakljivo da vi u startu nekom dajete manje, nekom više na temelju njegove potrošnje. Međutim, što se tiče samih mjera, ja moram reći da smo ostali u klubu suverenista razočarani što nije potegnut niti jedan potez glede kažnjavanja onih koji su lovili u mutnom ovih zadnjih nekoliko mjeseci. Znači, svi će dobiti subvencije državne, tu mislim na pravne subjekte, i očigledno sve one prijetnje ministara, premijera su šuplje priče i prazne priče, znači da nitko neće biti zakinut za te državne subvencije. Stava smo i dalje da za one koji se utvrdilo da su lovili u mutnom, trebaju biti ukinute državne subvencije za 2023. godinu i to bi bila prava poruka, a ne ove mizerne kazne koje je dijeli državni inspektorat, a što jedan trgovački lanac realno zaradi u pola sata jednog redovog. Dobro, je li ovaj paket mjera pod utjecajem Pa mislim da je ovaj paket mjera bio nužan da bi se održao standard građana. Mislim, to je jasno, naravno da će to vladajući pokušati iskoristiti u svoju korist, ali bože moj, to je isto tako legitimno i to je tako, ali ono što je najbitnije je da taj novac koji država prihode da se vrati tim građanima i da ti građani ne osjete toliko taj udar te inflacije koja je stvarno već astronomska. I sam bih htio, ne znam, ćemo ti teme, moguću tema te izborne jedinice. Ili ne može, da. Pa naš stav je što se izbornih jedinica tiče da bi jedini pravedni model bio da je Hrvatska jedna izborna jedinica. U tom obliku bi stvarno svaki glas jednako vrijedio. Jer gledajte, ovo sada, bilo kakva promjena postojećih izbornih jedinica je trenutno gašenje vatre. Jer demografska katastrofa će tek izaći na vidjelo sljedećih 10 godina i tada ćemo ponovo morati mijenjati izborne jedinice jer će ponovo imati nesrazmjer u broju stanovnika za 10 godina, posebice ovi pasivniji krajevi. S druge pak strane, suludo je da se povećava broj zastupnika na recimo 160, da se držimo one vuk sit ovce na broju, a s druge strane izgubili smo 400.000 stanovnika u Hrvatskoj zadnjih 10 godina. Tako da u najmanju ruku broj zastupnika bi trebao ostati isti, ali jedna izborna jedinica uz dopisno glasovanje i ono kao što smo već govorili, uz određene financijske kazne za one koji ne izlaze na izbore, jer smatramo da bi na taj način povećali izlaznost i onda bi svaka buduća vlada imala puno veći legitimitet među hrvatskih građana. Hvala vam.